Nekse je u Velenju izgubio s 9 golova razlike rezultatom 33-24, no hrvatski predstavnik oštećen je od strane sudaca koji su dopuštali pregrubu igru domaćinu, ističu Našičani. U uzvratu bi trebala ipak biti drukčija slika, što igrači Neksea vjeruju, kao što su uvjereni da će ostvariti pobjedu, no upitno je samo s kojom razlikom i hoće li ona biti dovoljna i za prolaz. Igra u Velenju nije bila prava slika vrijednosti našičke momčadi. Pa mislim da je bio jedan slab dan naš, nismo se snašli u takvoj situaciji. Pred domaćom publikom došlo je, kao što znate, oko 100 naših navijača i oni su puno očekivali nas i mi smo vjerovali da mi možemo, ali eto, jednostavno nije išlo. Taj dan je se dogodilo dan D, kako se kaže, i očekujemo da će sad biti puno bolje u uzvratnoj utakmici i očekujemo punu dvoranu, puno navijača naših i mislim da će uz njih puno biti lakše. Osim europskog natjecanja, Nekse ove godine igra sjajno u domaćem prvenstvu i uz Zagreb Croatia Osiguranje je jedina neporažena momčad s 11 pobjeda iz svih 11 odigranih susreta. Zagreb konačno ima pravo konkurenta i Našičani očekuju da će upustiti se u utrku za naslov sa Zagrebašima, pa tko bude bolji. Veliki derbi igra se u Našicama 11. prosinca. Mislim da svake godine do sad, u zadnjih 3 godine, sa Zagrebom smo igrali al pari i sad se očekuje onaj pravi iskorak. Ja se nadam i pobjedi, da sruši se Zagreb već nakon koliko već Hrvatska traje, već 12 godina, da to riješimo. Inače, vam biti blizu i naslov prvaka Hrvatske? Pa, nadamo se da, vidjet ćemo. No do susreta sa Zagrebom ima još vremena. Sve našičke misli usmjerene su na sutrašnji susret s Gorenjem. Iz Nekseja pozivaju još jednom sve vjerne navijače i ljubitelje rukometa da ispune dvoranu u Našicama. Utakmica počinje u 19 sati.